Ured Europskog javnog tužitelja pokucao je na vrata bivšeg ministra u vladi Andreja Plenkovića Tomislava Tolušića. Sumnjiči ga se na subvencijske prijevare i zlouporabu položaja i ovlasti. Ured Europskog javnog tužioca će nakon ispitivanja osumnjičenika donijeti odluku o daljnjem postupanju u predmetnom slučaju, o čemu će pravodobno obavijestiti javnost. Do tada neće biti objavljivane nikakve dodatne pojedinosti. Tužiteljima su sporna dva natječaja u vinskom sektoru koja je raspisala Hrvatska agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Oba natječaja su financirala je Europska unija. Prvi je takozvana vinska omotnica, natječaj kojim se financirala vinarija u kojem je donesena odluka o prihvaćanju projekta, a drugi je natječaj za sadnju vinograda iz drugog fonda koji se sufinancira iz drugog fonda i u tom slučaju je donesena nakon provjere procedura odluka o odbijanju. Tolušića istražitelji sumnjiče da je dobio bespovratnih 300.000 eura za projekt u kojem je bilo predviđeno 50% subvencioniranje, dok je drugu polovicu morao financirati sam. Ministrica poljoprivrede poručuje kako nakon odbijenice Tolušiću više s njim nije bila u kontaktu, ali ne želi izričito reći je li na nju vršio pritisak prije i za vrijeme raspisivanja natječaja. Tijekom protekle 2-3 godine nekoliko puta sam imala prilike razgovarati sa gospodinom Tolušićem što se tiče mog posla. Ja dobivam različite upite, imam različite kontakte, nekad neke kontakte ili razgovore mogu ili ne moram doživjeti kao pritiske, moje je postupati ispravno. Ovo je već drugi slučaj Ureda Europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj. Prvim slučajem uhićena je Gabriela Žalac, također bivša ministrica u vladi Andreja Plenkovića i članica vladajućeg HDZ-a. Imamo na svu sreću Ured Europskog javnog tužitelja koji ne da da se novac hrvatskih građana, jer EU novac i novac hrvatskih građana tako pomahnitalo krade od strane HDZ-ovaca. Dakle, dovoljno je danas biti ministar u vladi Andreja Plenkovića, dati policija pokuca na vrata. Ništa neočekivano. U HDZ-ovim redovima su sigurno odahnuli, jer danas ispada da je za HDZ uspjeh i korak naprijed kada uhite bivšeg, a ne sadašnjeg ministra, jer mu barem ne moraju tražiti zamjenu, a sve ostalom da je uhićen netko tko je povezan s HDZ-om i bio u HDZ-ovoj vladi, nažalost, nikoga više ne iznenađuje. Ured Europskog javnog tužitelja neovisno je tijelo Europske unije odgovorno za istrage, kazneni progon i podizanje optužnica za kaznena djela kojima se šteti financijskim interesima EU-a. EPO je započeo s radom 1. lipnja 2021. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.